Prijatelji, sve vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem na vašem dolasku na ovu veselu svečanost promocije ovogodišnjih naših maturanata. Promocija maturanata je vrhunac i kruna jedne školske godine. Zato ću iskoristiti ovu priliku da zahvalim svima onima koji su učinili da ova školska godina bude veoma uspješna. Već od samoga početka, zahvaljujući mnogim mladim ljudima koji su se odlučili za ovu školu, učinili smo da broj naših učenika naglo poraste. Kroz cijelu školsku godinu trudili smo se činiti dobre stvari i u tome smo u većoj mjeri i uspijevali. Hvala svima koji su učinili upravo da ova školska godina protekne u takvom jednom pozitivnom duhu. Mi smo jučer ispratili učenike koji su bili ovdje cijelu školsku godinu, čitali smo ocjene i ono što je predivno čuti i jedna lijepa vijest jest da je gotovo 50% učenika prošlo odličnim uspjehom. To je ogromno ohrabrenje i nada da ova institucija, ova škola ima svoju budućnost. Posebna hvala i čestitke idu ovogodišnjim našim maturantima. Mala je to skupina, ali ako se vratimo 4 godine unazad i zamislimo, teško je i zamisliti, ponekad bježimo od te situacije, onu situaciju u kojoj su oni odlučili doći u ovoj školi, u ovu školu. U situaciji kad nismo smjeli izaći iz svog stana, iz svoje kuće, uistinu je to ogroman bio korak. Tako da ovaj mali broj je broj hrabrih ljudi koji su učinili ogroman iskorak i odlučili se na jedan takav veoma zahtjevan put. Oni danas stoje pred nama ovdje kao ne više mladi ljudi, nego kao zrele osobe koji postaju maturanti, koji postaju zrele, odgovorne osobe. I ja tvrdim u ime našeg kolektiva da ove osobe mogu ući u društvo zrelih i odgovornih osoba. Na tome im čestitam i želim dobrodošlicu na poseban način u našu veliku obitelj učenika Franjevačke klasične gimnazije koji su kroz tolike godine dolazili ovdje, trudili se, učili, a neki od njih su, evo, i među nama ovdje danas, neki slave 40 godina mature, ne bi ih prepoznali, jel? Neki 20, neki 10, neki su prošle godine stajali ovdje pred nama, ali su također došli ovdje među nas danas da zajedno proslavimo ovu veliku svečanost. Od srca hvala svima i vjerujemo, zahvaljujući toj našoj divnoj prošlosti, da će naša škola, naša institucija
nastaviti hrabrim koracima i u budućnosti, unatoč ponekad, evo, i svim izazovima na koje ni sami ne možemo utjecati. Hvala svima i na poseban način čestitka našim maturantima koji su zaslužili još jedan ogroman aplauz. A sad ćemo čuti i njihova imena. Večeras prvu koju promoviramo je Azinović Tea. Dolazi nam iz Visokog i kćerka je Zinaide i Željka. Slijedi nam jedna djevojka iz Jajca. Kćerka je Mare i Marijana, a zove se Gabriela Brizić. Također iz Jajca, a kći je Ivane i Joze. Ime joj je Bude Šiva. Maja Mora Bukva nam dolazi iz Visokog, a kćerka je Mirele i Edina. Natali Čavar također dolazi iz Jajca, a ona je Ivanina i Željkina. Almira i Admir s ponosom ispraćaju svoju Hatidžu na daljnji put. Dedić Hatidža. Iz obližnjeg nam kaknja, sin Danijele i Stjepana je Kalfić Luka. Još jedna djevojka iz Visokog, kćerka Mithjete i Emira, Karavdić Alma. Također iz Visokog, kći Ilde i Muamera, Medanović i Ema. Često Lukino pojačanje ili jel, jedan drugu. Sin Ivane iz Denka, Pehar Ivo, a dolazi nam iz Čitluka. I Visoko nam je na kraju. To je kćerka Sanele i Mithata, a ime joj je Purišević Ilda. Drage moje kolege, roditelji, rodbino i naravno moji dragi profesori. Osjećam se izuzetno počašćenom i ponosnom što imam čast da vam se obratim ispred naše generacije. Neću reći simbolične, već ispred generacije pune simbolike, izazova i istrajnosti. Ovaj trenutak je za mene velika čast, ali i prilika mojim prijateljima i kolegama da se zahvalimo svima vama koji ste nam pomogli da danas budemo ovdje. Najprije se želimo zahvaliti svojim roditeljima koji su nam pružili neizmjernu podršku i ljubav tijekom svih ovih godina. Roditelji su naša prva linija odbrane, može i sukoba, ali bez njih ništa ne bi bilo isto.
Profesorima i ravnatelju želimo izraziti zahvalnost za njihov trud i predanost u prenošenju znanja i inspiriranju nas da budemo najbolja verzija sebe. Vaše strpljenje i entuzijazam nisu prošli nezapaženo i zauvijek ćemo cijeniti sve što ste učinili za nas. Tu su naravno i moje kolege, jer što bismo mi bili jedni bez drugih. Naše prijateljstvo i zajedništvo su nam pružili snagu i inspiraciju da idemo naprijed. Srednja škola je bila vrijeme puno izazova, ali i nevjerojatnih prilika za rast i razvoj. Naučili smo važne životne lekcije koje će nas pratiti cijeli život. Završetak Franjevačke klasične gimnazije nije samo priznanje za naš akademski uspjeh, već i podsjetnik na to da su upornost, rad i predanost ključni za postizanje ciljeva. Danas nije samo dan za slavlje našeg uspjeha, već i dan zahvalnosti i sjećanja. Zahvalni smo na svakom trenutku provedenom u ovoj školi i na svim ljudima koji su oblikovali naše iskustvo. Na kraju želim poručiti svojim kolegama da vjeruju u sebe i svoje snove, jer sve što želimo moguće je postići uz predanost i rad. Nikada ne odustajte od svojih snova. Hvala vam još jednom na ovoj velikoj časti i prilici da budemo dio ove nevjerojatne školske zajednice. Sretno svima u budućnosti i neka se naši putevi ponovno križaju. Hvala. Za kraj da vas pozdrave naši maturanti onom gestom bacanja ovih kapa. Čuli smo jednu predivnu pjesmu, neki novi klinci, oni već stoje sa strana, čekaju i silno im se radujemo da zauzmu mjesta ovih divnih momaka i djevojaka koji nas ove godine napuštaju, barem što se tiče škole, ali koji ostaju stalno dio naše obitelji. 2, 3. Woo!